Lijepi pozdrav i dobrodošli na moj kanal. Evo, danas se kod nas rade palačinke, peku. Ali to ne obične palačinke, već budem ove palačinke nadjenula s različitim nadjevima i onda ih zapekla. I to bude nadjev od sira, nadjev od maka i nadjev od oraha. Ali sad prvo, naravno, treba ispeći palačinke. Sastojke sam tu pripremila. Treba će nam 3 jaja, 400 g brašna, 500 ml mlijeka, tu imam 150 ml mineralne vode, treba će mi žlica šećera i malo vanilj šećera, stavljam ja, i 2 prstohvata soli otprilike. A tu je još i ulje koje će mi trebati za pečenje. Prvo sad idem smiješati ovu smjesu za palačinke. U jaja stavljam sol, šećer i vanilj šećer. Malo to promiješam. Ovo se može i s mikserom napraviti, jer ja to uvijek samo pjenjačom. Sad dodajem brašno, ne sve odmah. Miješam i malo mlijeka. Dodajem još brašna, pa evo, smjesa je gusta i sad još dodajem preostalo brašno i još malo mlijeka. Ova smjesa mora biti glatka, bez grudica. Evo, sad slijedi priprema nadjeva. Treba će mi za nadjev od sira, tu imam 500 g sira, 2 žlice šećera ili šećera po želji, jedno jaje, vanilj šećer i sol. Za nadjev od maka treba će mi 150 g mljevenih, za nadjev od oraha treba će mi 150 g mljevenih oraha, žlica šećera do 2, već ovisi koliko ko voli slatko. Sad ću staviti koricu limete jer nemam limun, vanilj šećer, evo, i malo soka od limete ću staviti i slatko vrhnje. Sve ću to zalijati sa slatkim vrhnjem, vrelim, a za nadjev od maka treba će mi 250 g maka, žlica do 2 šećera i opet malo korice limete, soka od limete i isto tako slatko, vrelo slatko vrhnje. Na orah sam stavila koricu od limete, sad stavim još vanilj šećer i tu isto tak namak vanilj šećer. I sad to sve prelijem sa kipućim slatkim vrhnjem. Koliko bude tu trebalo, malo ostavim i sad to pomiješam sve. Točan recept bude ispod videa, točan opis sastojaka. Evo i ova nadjeva su spremna od maka i od oraha i sad još od sira. U sir ću staviti malo sok od limete, šećer, sol, jaje i vanilj šećer. To je gotovo i sad to spremim u frižider,
dok palačinke ne ispečem. Sad ću početi palačinke peći. Evo, tri nadjeva spremna. Evo, smjesa je odstajala, za palačinke oko 25 minuta, dodat ću još malo ove mineralne vode. Umiješati da vidim koje je, evo, to bi sad bilo to. Jer ja uvijek volim malo rijeđu smjesu napraviti, ne onu gustu baš, kao za američke palačinke. Evo i tava za palačinke zagrijana, sad stavljam vrlo malo ulja. Malo rasporedim, smjesa je glatka, bez grudica. I sad to rasporedim. I zapečem s jedne i s druge strane. Evo, ja sam pri kraju, zadnja palačinka. Evo i sada je sve spremno i mogu početi slagati. Palačinke su pečene, evo 18 komada sam dobila iz ove smjese, tu je tepsija i protvan koju sam premazala s maslacem, gdje budu se pekle, tu je sir, mak, orasi. Prvo ću slagati sa sirom. Stavim na palačinku, premažem. Ja uvijek stavljam tak da mi je ovaj kraj tu sa strane, evo, tak da jedna sa druga pritisne to i da tako stoji. Dalje. Evo, ja sam jedan protvan napunila sa sirom i sad slijedi sa orasima i smakomo drugi protvan. Evo, sada palačinku zarolam i stavljam u protvan. To razmažem. Evo i palačinke su gotove, posložene. Sad mogu u pečnicu. Zagrijanu pečnicu na 180 stupnjeva oko 30 minuta. Sad ih prelijem s vrhnjem. Ja imam tu sad slatko vrhnje, ja imam i sa slatkim vrhnjem. Prelila. A može se i s kiselim ili mješavinom ili bilo. Ili najbolje još domaće vrhnje. Ovaj put je iznimka da pečem toliko dva protvana. Neke goste dobivamo, a inače znam napraviti, pa onda jedan protvan onak zamrznut i uvijek imaš kad ti treba, sam izvadiš. Evo, sve premazano sad u pečnicu. Evo, palačinke su pečene. Pekle su se 25 minuta svake, tu sam izvadila tri različite, sirom, sorasima i smakom. Jako su ovako lijepe, lijepo se daju odvajati. Evo. Baš prave, onako moraju biti.
sad ću ih ja malo razrezati da vidimo kako izgledaju i isprobati. Evo sad ih prerežem da se vidi unutra. Evo, ne znam kako bi sad to pokazala. Evo, s makom, sa sirom i sa orasima. Jako lijepo miriše. Ovo sa sirom. Super. Pa malo sa orasima. Jer nisu uopće preslatke. Ovo je fino i dok je hladno, isto tako. Evo, maka ima dovoljno isto unutra. Evo, super fino. I to bi bilo to za danas. Mi sad idemo jesti i gosti su vani. Do sljedećeg videa. Lijepi pozdrav!